Bok, ja sam Ana Marija. Ovim putem vas pozivam na prosvjed za zatvaranje klaonica. U 21. stoljeću klaonice su koncentracijski logori. Vrijeme je da stanemo tome na kraj. Industrija koja ubija životinje je industrija smrti. Meso nam nije potrebno kako bismo preživjeli, a i ekološki je neodrživo. Došli smo do stupnja razvoja gdje možemo birati empatičnije, suosjećajnije i održivije načine prehrane, gdje nećemo morati ubijati milijune životinja, gdje ćemo se moći prehraniti biljnom hranom i gdje ćemo moći uživati svi u sretnom životu. Ja sam izabrala suosjećanje. Zato jer već 10 godina ne jedem meso, a 2 godine ne jedem ni ostale životinjske proizvode. Odrasla sam u Slavoniji, u tradicionalnoj obitelji, gdje je bilo normalno klat životinje za hranu. Nikad mi nije bilo jasno kako ljudi mogu biti tako okrutni. Gledat tuđu patnju, no unatoč tome se radovat tome i jesti njihova trupla. Mene su također godinama tjerali da jedem to meso, a ja sam to uspješno odbijala. Nakon što sam se odselila, naučila sam brzo kuhati i postala sam vegetarijanka. Iako sam bila tradicijski uvjetovana, odlučila sam se za empatiju. Možete i vi. Zato vas pozivam da dođete 1.6. na prosvjed protiv klaonica.